U vijestima u pola sedam pogledajte. Posljednje podatke o epidemiološkoj situaciji u Crnoj Gori. Šta podrazumijeva treći paket vladine pomoći privredi i kada će početi da se primjenjuje? Šta je dan nakon propasti pregovora države i crkve o spornom zakonu o slobodi vjeroispovijesti, poručio rukovodilac vladinog tima Zoran Pažin i zašto su o ovoj temi u parlamentu polemisali premijer i šef parlamenta. Više u vijestima u pola sedam.